Cioè, che voglio dire, sempre personalizzata, dobbiamo provare o insegnare a fare. Sve ti, ti je postati jednu snažnu poluku, da je poljoprivreda velika rudnika Hrvatske, ali uz povezivanje svih dionika u snažnu frontu, mobiliziranje kreativnosti, znanja, struke i investicije. Ono što se kaže kada se nešto ovako razgovara, da će sve ostati na ovom mjestu što bude govoreno, pa neće. Dakle, svaka riječ koja bude ovdje govorena, bit će prenesena ne samo da se vi čuti ovdje, bit će prenesena na svim platformama poslovnoga dnevnika, tako da vas možete prišavati, se budite što otvoreni što možete, poljoprivreda je doista ključna tema i ključno je postati te bitne poluke. S nama je danas naravno glavni urednik poslovnog dnevnika Vladimir Mišević, pozivam ga da vam se uvodno obrati glavni. Udruga, asocijacija, poljoprivredni proizvođači, velike kompanije, mali, svi zainteresirani u dvorani, čast mi je pozdraviti vas u svoje ime u ime poslovnog dnevnika. Saša je manje više u uvodu rekao koji je cilj i namjera ovog našeg Agro Summita drugoga po redu, ali poslovni dnevnik je ovaj stvar u svojih zadnjih 20 godina, koliko postoji, toliko je prati poljoprivredni sektor i drži ga kao jednog od strateških važnih sektora od uvijek, ne samo sad kad smo se našli u nekakvim radnim vihorima Ukrajine, Rusije i nekakvim turbulencijama, novim megatrendovima. Činjenica je da kad sam ja došao u poslovni dnevnik poljoprivreda je važan sektor, uvijek je bio i uvijek će ostati. Ono što je nekakva namjera i namjena ovih naših skupova je da damo neke odgovore na izazove koje su pred nama, da detektiramo neke nove trendove koje se događaju, ne zato što smo mi to tako odlučili, nego nas jednostavno okružuju i da vidimo koji je to pravi smjer koji Hrvatska treba ići kad je poljoprivreda u pitanju. Iz vrlo jednostavnog razloga, možemo ga nazvati održivošću, a onako plastično rečeno, da jednog dana ne bi bili gladni. Mislim da je to u konačnici glavna poruka svakog ovakvog skupa, jer bez poljoprivredne proizvodnje vjerujem da naša djeca jednog dana već ima šta jest na tome što je nekako misao koju bi volio, kako je Saša rekao, da se prenosi okolo, ali je jedna činjenica koju rijetko kad izgovorimo i to je nekakav cilj ovih naših skupova. Da damo svaki dan važnost poljoprivrede gdje naglasimo kao stvari strateški sektor i sve ove druge ICT i ostale sektore koje su naravno važni poslovni dnevnik i prati, mislim da smo svi jako svjesni da je hrana i proizvodnja hrane, bez obzira govorimo i o ribi, mesu, povrću ili voću, nešto što je za svaku državu najvažnije, pa tako i za Hrvatsku. Ja neću dalje drugi ćete me vidjeti još par puta na ovoj podvodnici, ja i državni tajnik ćemo imati da vidjeti jedan na jedan, ja ću poslije još malo predstavljati naš projekt digitalno selo, tako da vjerujem možda ćete mi se i zasititi. Dalje, hvala vam svima na dolasku, nadam se da će nam biti jednako zanimljivo, kako da vam bilo zanimljivo da ste sve ovo pripremali. Hvala.